Ljetni džir kreće uskoro. Pripremili smo vam pravi miks kontinentalnih i morskih priča. Zadarski košarkaši započeli s pripremama za nadolazeću sezonu. Kako se snalaze žene u taj boksu? Zajedno smo uskoro, ostanite s nama. Dobra večer svima i dobrodošli u još jedan ljetni džir. Vodimo vas u šetnju obalom i kontinentom i donosimo svakojake zanimljivosti. Udobno se smjestite i završimo dan zajedno. Pod vodstvom trenera Veljka Mršića i pomoćnika mu Ivana Perinčića, košarkaši Zadra okupili su se danas prvi put i službeno na početku priprema za novu sezonu. Roster momčadi nije kompletan, no za koji dan i to će biti riješeno s još dva pojačanja. Trener Veljko Mršić s pomoćnikom Ivanom Perinčićem poveo je danas prvi put košarkaše Zadra u pripreme za novu sezonu. U Krešinu domu odazvalo se njih 13 uz one iskusne, dobar dio mladih i talentiranih. Nova pojačanja Aleksandar Bursać i Jasu Vorku pridružit će se treninzima idući tjedan. Tek je početak zbog ovog prebacivanja početka ABA lige. Imamo sada još, ajmo reći, minimalno dva tjedna produženog pripremnog perioda. Utakmica Hrvatskog prvenstva sa Šibenkom, znači, počinje 18. Sljedeće kolo je odmah derbi sa Cibonom i tu ćemo računati da negdje tog 25. budemo manje više u nekoj dobroj formi, a do tada imamo, znači, skoro 7 punih tjedana, tako da sasvim dovoljno vremena da sve to uštimamo. I kada dođu ovi novi igrači, da ih i fizički pripremimo i uklopimo momčad. Ovih dana očekuje se još koji potpis na centarskoj i poziciji branića. Mislim da bi trebali uskoro završiti ta zadnja dva igrača. Ali imamo većinu momčadi, znači imamo 12 od 14 igrača, tako da već duže vrijeme i fale nam ta zadnja dva potpisa u ovom trenutku, onda ćemo vidjeti. Ideja je da tako krenemo u sezonu i onda da vidimo nakon nekog vremena da li igdje škripimo i da li se treba pojačavati ili ne. Želimo dati priliku svim igračima koje tu imamo pod ugovorom i da vidimo šta oni mogu dati, ovi koji zadnjih nisu imali neku, ajmo reći, kontinuiranu ulogu, i da vidimo bar kroz pripremni period i početak sezone kako to izgleda. Zadrani imaju već poznat plan priprema. Ajmo reći, ova dva tjedna ćemo provesti u Zadru, onda je bila ideja ići u Poreč kad se svi skupimo, da provedemo jedno 4-5 dana zajedno, malo da radimo na homogenizaciji grupe još više, i tu bi odigrali prvu prijateljsku utakmicu na kraju tog ciklusa, negdje 21. I onda sljedeći tjedan je turnir u Zadru, gdje bi trebali igrati Šibenka, Split, Borik i mi, dvije utakmice. Imamo u planu jedan turnir u Širokom 10. i 11. 9. i između ovog turnira u Zadru i turnira u Širokom, ako bude ga moguće se odigrati. Vidjet ćemo tu još jednu utakmicu ovdje negdje u Dalmaciji da odigramo, i onda ta utakmica sa Šibenkom će biti negdje 7. utakmica, tako da će to biti sasvim dovoljno. Dok se Zadar potpuno ne kompletira, stručni stožer će ovo vrijeme iskoristiti i da vidi u kakvom su stanju neki mlađi igrači. Tu je velik broj mladića koji tek traže afirmaciju među iskusnijima. Trener na njih ozbiljno računa. Imat ćemo i tu drugu ekipu koja će igrati, nadamo se, prvu ligu. I tu će oni biti fokusirani na to, bit će trenirati sa prvom ekipom. Neki od njih će biti i u prvoj ekipi konstantno. I
ti mlađi igrači, ja se nadam da će dobiti kroz hrvatsko prvenstvo, ovi što su juniori recimo, i dalje da će dobiti sigurno na 15 utakmica u premijer ligi, jer oni su budućnost Zadra. Ta kadetska momčad koja je bila ove godine je prva bila uvjerljivo, mislim da je čak bila bez poraza. Igrali su jako dobru košarku i trebaju nastaviti. Još su mladi, međutim treba nam polako otvarati vrata i ja se nadam ukoliko budu dobro radili, a koliko čujem, sad ih trebam upoznati da su karakterno jako dobri momci, a to je preduvjet. To je preduvjet za velike stvari i siguran sam da će se dosta njih ostvariti i da će kroz, ajmo reći, 3-4 godine sigurno jedno 6-7 igrača biti iz omladinskog pogona Zadra i to je cilj. Dodajmo kako treneru Mršiću u dovođenju i izboru još dva igračka pojačanja pomaže i bivši sportski direktor Branimir Longin. Od njih se prvenstveno traži karakter, otkriva Mršić. Sretno i nadajmo se da bi ovo mogao biti početak jedne lijepe priče. Nastavljamo sa sportskim pričama, ovaj put s tajlandskim boksom. Ova popularna borilačka vještina ima brojne poklonike. A kako se u tom svijetu snalazi jedna žena, pogledajte u današnjem razgovoru. Dvoranski borilački sportovi sve su zanimljiviji sportskim rekreativcima. Tajlandski boks u Hrvatskoj je sve popularniji, a Zagrepčanke su pokazale da se ne libe uskočiti u boksački ring. Jedna od snažnih žena je Heli Bogdanović, aktivna rekreativka od čije ruke, noge i lakta strepe mnogi. Priupitali smo što je privuklo toj borilačkoj vještini. Pa prvenstveno prije 7 godina kad sam kretala zapravo sa fitnessom, nisam uopće znala za tajlandski boks, ali nekako me privuklo jer je slično kickboksingu. Obzirom da sam trenirala boks 4 godine prije tada, odlučila sam isprobati nešto novo i krenula i zaljubila se jednostavno u sport. Mnogi tajlandski boks povezu s kickboksingom, no razlike su očite. Kickboksing je moderna japanska borilačka vještina i stand-up borbeni sport koji se u potpunosti temelji na udarcima, dok se tajlandski boks temelji na tradicionalnim tajlandskim borbenim vještinama i sastoji se isključivo od tehnika udaranja i polaganja. Dakle, razlika između kickboksinga i tajlandskog boksa je jednostavna. Dakle, u mečevima kickboksa koriste se samo šake i noge, dok se u tajlandskom boksu koristi one 9 takozvanih oružja, glava, laktovi, koljena, stopala i šake. Tajlandski boks ima ekvivalent popularnosti na Tajlandu kao nogomet na europskom kontinentu. Njihova tradicionalni sport nastao u 12. i 13. stoljeću kao neka vojni način samoobrane. Tek je vrhunac postigao 70-ih kad su zapravo neki Muay Thai borci porazili druge borce u nekim drugim borilačkim kategorijama, odnosno sportovima, i tad je dobio svoj vrhunac. Ova borilačka vještina sve je rasprostranjenija po Hrvatskoj, ali još nije doživjela popularnost kakvu zaslužuje. Ljudi to često miješaju sa kickboksingom, baš iz tog razloga što nije vidno odvojeno polje sporta tajlandskog boksa i kickboksinga, tako da i naši natjecatelji koji se natječu u tim disciplinama kao što su semi light, full contact i low kick, zapravo su u kickboksing savezu. Heli Bogdanović ovim sportom bavi se rekreativno, otkrila nam je zašto ne ulazi u ring kao natjecatelj. Pa to znači da sam zaljubljenik sa velikom strašću za borilačke sportove, no međutim ne natječem se. To je jedna velika razlika, ne natječem se iz nekog osobnog razloga, iz nekih privatnih zdravstvenih problema, ali nikad se ne zna, možda se i okušam. Žene sve češće biraju tajlandski boks kao oblik rekreacije, a naše sportašice nižu velike uspjehe na svjetskim sportskim natjecanjima. Moramo priznati da su dostigle vrhunac što se tiče bilo kakvih borilačkih vještina. Žene su dosta involvirane u sportove upravo zbog te kardioaktivnosti, odnosno aerobnog treninga koji pomaže onom najbitnijem gubljenju kilograma, povećanju snage, mišićne mase, fleksibilnosti, ravnoteže, pokretljivosti tijela, a i koncentracije. To je jako bitna stvar. Tajlandski boks sasvim je siguran i nema većih opasnosti od ozljeđivanja. Osim toga, djeluje pozitivno na fizičko i mentalno zdravlje i podiže samopouzdanje. Podiže ti nivo energije, dakle izbacuješ onu negativnu energiju jer smo danas svi okruženi tim stresom, em što se privatno, em što se poslovno tiče, tako da jako je dobar oblik rekreacije za izbacivanje negativne energije.
Ova aktivna rekreativka u tajlandskom boksu posjetila je Tajland, zemlju porijekla tajlandskog boksa, kako bi usavršila vještinu boksanja, upoznala druge borce i kulturu življenja u toj egzotičnoj azijskoj zemlji. Bila sam isključivo iz razloga što je tajlandski boks, kao što sam rekla, moja ljubav i moja strast, i htjela sam vidjeti iz prve ruke kako je to trenirati u tradicionalnim pravilima i slično. I jednostavno oduševilo me. Zaista, Tajland kao tradicijska zemlja koja puno toga polaže u kulturu sporta, zaista ima za oduševiti što se svega tiče. Neke borilačke tehnike koje je Heli naučila u Zagrebu, u tajlandskom borilačkom kampu je usavršila. Obzirom da smo trenirali u kampu, to su bili dvodnevni treninzi, odnosno dva puta dnevno je bio trening, ujutro od 7 do 9, zatim je bio odmor, odnosno slobodno vrijeme, i ponovno od 4 do 7 je bio trening. Dakle, zapravo cijelo vrijeme sam bila u nekom aktivnom moodu. Heli nam je otkrila da iako je jača od većine frajera, oni je se ipak ne boje. Pa dobro pitanje, ne. Čak bi rekla da imaju puno poštovanja kad kažeš da si rekreativac u tajlandskom boksu ili bilo kojem borilačkom sportu, i to je ono što je super. Dobiš onu dozu poštovanja. Ova sportašica pokazala je kako izgleda njen tipični trening. Dakle, tipičan trening počinje sa shadowom, to je takozvana ples, tajlandski ples, u kojem zapravo mišiće tijela zagrijavaš za početak treninga. Dakle, tu radiš sve pokrete koje znaš, dakle od koljena, od laktova, od nekih kikova, vraćanja, tipova. Zapravo tu je poanta da zagriješ tijelo i mišiće za idući trening. Koristiš cijelo tijelo. Micanja, pa čak i neke okrete možeš raditi. Kako se ne bi borila sama sa sobom, odlučila u ring isprobati borilački potencijal našeg novinara. Tajlandski boks namijenjen je svim uzrastima bez obzira na spol. Osim što pozitivno djeluje na psihofizičko zdravlje, oni slabiji mogu se naučiti obraniti u neugodnim situacijama. Sa sporta idemo do sedme umjetnosti. Zadarska kinozona nastavlja sa svojim programom. Tijekom kolovoza i rujna Zadrani i njihovi gosti uživati će u pravim filmskim poslasticama na velikom platnu. Prva polovica ljetnog programa Kinozone je gotova. Nakon 11 odličnih filmova, šarolikih žanrova i stila, na repertuaru slijedi drugi dio programa u mjesecu kolovozu i rujnu. Odmah na početku, Zadrani su imali prilike gledati autorske filmove koje publika do sad nikad nije gledala na velikom platnu. Riječ je o fantastičnoj romantičnoj komediji s elementima horora, Samo ljubavnici preživljavaju, gdje glavnu ulogu imaju ljubavnici vampiri, Adam i Eva. Ovaj film je u Cannesu osvojio nagradu za najbolji soundtrack, dok je u Sitgesu dobio posebnu nagradu žirija. Iz Kinozone naglašavaju kako se svaki put traži stolica više, te su na sve viđeno jako zadovoljni. Ono što sad slijedi je... Poznata imena od Jarmusha, Lars von Triera, pa smo malo se i Woody Allena naravno. I onda smo se malo vratili u prošlost, pa ćemo onda počast filmu Mesh, 50. obljetnica u njegovom. Prikazat ćemo i, hvala Bogu, eto naš ponajbolji hrvatski film događaj u nekoj memorijom Vatroslav Memici. Ima svega, ima i trilera, ima drama, ali smo nekako čak i dosta ubacili romantike, ne znam zašto, što se događa s nama, romantični komedij imamo. Ovaj mjesec imamo onih avantura par s miksom s komedijom, znači 100-godišnjak koji se spustio kroz prozor i nestao, ima lip, onako kratki, pamtljivi naziv. Imam Arctic sa Mats Mikkelsenom, koja je onako jedna ohlađenje, onako lipo će nam doći. Možda bi neke sladolede mogli uz to davati, nemam pojma. Sve projekcije filmova biti će prikazane na velikom platnu ispred kazališta Lutaka i Crkve Svetog Dominik. I to svaki četvrtak i nedjelju od 21 sat. Malo ćemo se izgubiti s ritmom sredinom mjeseca jer se događa paralelno monoplay. Pa neće više biti ono četvrtak nedjelja, nego će biti tri nedjelje za redom, ali sve će se vidjeti na plakatima, na Facebook stranici, na stranici od kina službene i tako. Ako ste ljubitelji klasika, ono što nikako ne biste trebali propustiti je projekcija filma Događaj. To je rađeno po Čehovljevoj priči.
film je izvanredan i to je baš ono jedinstvena prilika pogled stari hrvatski klasik sa ekipom koja se više neće roditi. To je definitivno Pavle Vujičić, Boris Dvornik, Fabijan Šovagović. To su ono vrhunski glumci, vrhunski događaj doslovce. U želji da opuste i ne opterete Zadrane, kinozonci su sastavili program koji, kako kažu, opušta. A s obzirom na epidemiološke mjere, kino ispod 1000 zvijezda prilagođeno je samo za 90 filmoljubaca. Svoju kartu možete nabaviti svakim radnim danom od 8 do 14 sati u uredu Centra nezavisne kulture ili na lokaciji prikazivanja na dan projekcije filma. Osim znanstvenog skupa, čija je tema bila 800. obljetnica prvog spomena imena Novigrad, ovaj gradić može se pohvaliti još jednom činjenicom. Obilježena je važna obljetnica 150 godina pošte u Novigradu. 150 godina prošlo je od osnivanja pošte u Novigradu. 1870. godine u Novigradu je otvorena prva ugovorna pošta koja je nosila naziv Cesarsko-kraljevski poštarski ured. No i prije tog vremena u Novigradu je bila organizirana kurirska služba za cijelo novigradsko područje. Sve o poštanskoj povijesti zna Jadran Anzulović, glavni krivac za postavljanje obljetničke izložbe. 1894. godine uveden je telegraf, a 1890. godine uvedena je poštanska parobrodarska pruga. 1923. uveden je i poštanski autobus. Prvi poštanski ured nalazio se u kući Martina Guardiola pokojnog Jure od te 1870. godine, a onda od 1882. tada zvana poštarska direkcija prešla je u kuću Radošević i zapravo od te 1882. pa sve do 80. godina 20. stoljeća obitelj Radošević je održavala ili držala poštu u Novigradu. Vicenco Radošević bio je prvi poštar iz obitelji Radošević, a naslijedili su ga sin i unuci. U Radoševića kući pošta je izmještana čak 3 puta. Najprije se je nalazila na prvom katu kuće Radošević i imamo sačuvan poštanski pult iz 1882. godine kada su u vratima, zapravo je prenamijenjena su vrata za poštanski pult i to je jedan od starijih poštanskih pultova u ovom dijelu Dalmacije, ako ne u čitavoj Dalmaciji. Zatim od inventara poštanskog imamo sačuvanu poštansku škrinju iz Radoševića pošte iz 19. stoljeća, feral ili fenjer od poštanske kočije Daližence obitelji Sinovčić-Nogalj, zatim poštansku trubu iz 19. stoljeća. Naglašava Anzulović, izložba, iako mala, itekako je reprezentativna. Jer imamo uzor originalne artefakte i poštansku korespondenciju od 1870. pa sve do današnjih dana. Imamo omotnicu pisma iz 1870. godine sa manipulativnim žigom pošte Novigrad iz tog razdoblja. Značajnoj poštanskoj povijesti svjedoče i fotografije novigradskih poštara, kao i fotografije zgrada u kojima su se nalazili poštanski uredi. Organizatori izložbe su etnografska zbirka Novigrad u suradnji s čitaonicom Novigrad, a svi zainteresirani mogu je posjetiti do 31. prosinca. Gotovo da nema osobe na svijetu koja nije čula za tragičnu sudbinu Romea i Julije. Malo je onih koji znaju da se ista sudbina već dogodila i to kaštelanskom paru Miljenku i Dobrili. Romansa Miljenka i Dobrile pokrenula je manifestaciju u Kaštelima, čiji je cilj učiniti ga poznatim upravo po ovoj romantičnoj legendi. Tako će i ove godine biti održan program Dana Miljenka i Dobrile. Krajem srpnja i početkom kolovoza svake se godine u Kaštelušiću održavaju Dani Miljenka i Dobrile, u spomen na zabranjenu ljubav. I danas postoje dvorci obitelji Vituri i Rušinac, čije zidine čuvaju tajnu o zabranjenoj ljubavi dvoje mladih ljudi, koja se dogodila u drugoj polovici 17. stoljeća. Miljenko Rušinić i Dobrila Vituri zaljubili su se na prvi pogled, ali zbog svađe očeva plemića smjeli su se viđati isključivo u potpunoj tajnosti. Kada su njihovi roditelji saznali za romansu, Dobrila je stavljena pod strogi nadzor, a Miljenko upućen u duždevu službu u Veneciju.
Dok je Miljenko sanjario o sastanku sa svojom dragom, Dobrilin otac pripremio je njezinu udaju za znatno starijeg plemića. Čuvši to, Miljenko je stigao iz Venecije u trenutku kada su mladenci izgovarali zavjete i prekinuo vjenčanje. Uslijedila je kazna za Dobrilu koja je poslana u samostan, a Miljenko je prognan u zatvor na otočić Visovac. Po Dobrilinoj dojilji koju je tamo upoznao, poslao je svojoj voljenoj Dobrili pismo koja je uspjela pobjeći iz samostana. Njezin otac angažirao je ljude da ubiju Miljenka, ali nije uspio u svom naumu. Ipak, lukavim planom javio je Dobrili i Miljenku da su se obitelji pomirile i da će organizirati vjenčanje kako bi ih vratio u grad Kaštela, što je završilo kobno za mladi par. Naime, nakon vjenčanja Miljenko biva ubijen, a Dobrila je izgubila razum i od tuge umire nedugo poslije smrti voljenog. Izrazila je želju da je pokopaju uz svoju ljubav, gdje i dan danas u crkvici Svetog Ivana u Rušincu stoji nadgrobna ploča pokoj ljubovnikom. Ova tužna romansa dobila je svoj nastavak u programu Kaštelanskog kulturnog ljeta. Obzirom da nekako Miljenko je Dobrila ipak dvorac Vituri Kaštelukšić, mi smo klapa iz Kaštelukšića, evo ja sam i rođena i odrasla i udala se u Lukšić, nekako sam i za tu manifestaciju posebno vezana i posebno mi je draga cijela ta priča, a drago mi je što je turistička zajednica i sve skupa što se pokrenula ta priča i oživila istinita priča zapravo o dvoje ljubavnika, Romeo i Julija, to je uvijek upitno što je bilo s njima, mi imamo eto pravu priču. Ove godine nositeljica koncertnog programa uz filmske večeri bit će ženska klapa Neverin. I strašno mi je drago i počašćena sam s tim što smo svake godine uključene. Znači, dive dolaze razne, evo sad ovu godinu je Vana, a nekako mi smo tu kao neki poludomaćini. Tako da eto, nadam se da kaštelanskoj publici nismo dosadili, da ćemo im ponuditi nešto novo, nešto staro, ali da će eto nas ispratiti, ono, možda ne jednako dobro kao Vanu, ali makar eto nagraditi nas što smo tu svojim pljeskom. Iako ovogodišnje kulturno ljeto broji nešto manje događanja nego što je uobičajeno, interes je velik, kako domaćih, tako i stranih gostiju. Svake godine upravo dani Miljenka i Dobrile privuku još više ljudi koji se sliju u Kaštela kako bi oživjeli ovu istinsku ljubavnu priču koja je nažalost tragično završila. Sad nam za koji dan isto početkom kolovoza ide opet naša legenda o Miljenku i Dobrili. I evo, hvala Bogu, događanja ima, vidim ima nešto i turista. Vjerujem da će biti još kroz koji dan više i ajde, zadovoljni smo. Ovogodišnji dani Miljenka i Dobrile održat će se od 7. do 9. kolovoza. Sad slijedi kratki reklamni blok. Odmah se vraćamo. Marijan, pluća grada i omiljena rekreacijska zona Splićana napadnuta je automobilima. Zbog toga se u ovoj splitskoj park šumi protekle subote okupilo 200-tinjak biciklista koji su simboličnom vožnjom ukazali na potrebu da ova rijetka gradska zelena oaza mora ostati sačuvana od automobilskog smoga, ali sigurna za sve rekreativce i kupače. Na Marijanu prizor koji se ne viđa svakodnevno. Splićani su pokazali da im je stalo do očuvanja jedne od rijetkih zelenih gradskih oaza. Čak oko 300-tinjak biciklista, usprkos nesnosnim vrućinama, simboličnom vožnjom kroz Marijansku šumu prosvjedovalo je zahtijevajući da Marijan bude zona bez automobila. Nadaju se kako će njihov apel doprijeti i do odgovornih u gradu. Ma gledajte, Marijan je plijen određenih struktura i to već godinama. I one jednostavno žele raditi u nekakvom sustavu i po pravilima. Ja su se ta pravila savijala, mijenjala, lomila u njihovu korist na štetu građanima. Građanima je dosta. Svoje nezadovoljstvo ističe i Srđan Marinić, organizator prosvjeda i predsjednik društva Marijan, koji kaže da sa gradonačelnikom igramo igru šaha, te da je idući potez njegov. Ne znam ćemo li ovo ponavljati, vidit ćemo, ne znam, na potezu je gradonačelnik. Ako gradonačelnik neće poduzeti ništa, onda neka građani znaju šta im je radi za sljedeće lokalne izbore. Inicijator prosvjeda je Ljubomir Juretić, koji kaže da je i više nego nezadovoljan ponašanjem građana. Ističe kako je hrvatsko društvo postalo inertno i koliko je važno da se čuje glas. Poziva i da se bore za svoja prava. Ja se nadam da će ovo potrajati. Ovim prilikom bi ja jednostavno zvao ljude, prosvjedujte, bilo diza, bilo šta. Ne, nemoj, ovo je demokracija. Inače, ne mogu reći drugim riječima na sve one koji su poginuli za ovu zemlju. Na prosvjedu je prisustovalo preko 300 prosvjednika, a usklici nezadovoljstva odjekivali su benama. Ako ostanemo bez pluća grada, propali smo. Totalno. Marijan je totalno devastiran, uništen i mislim da je krajnji rok da rečemo dosta neredu u gradu,
i stvarno mislim da je ovo bastion koji ne smijemo popustiti. Podržavam akciju za Marjan jer Marjan je zapravo o svih nas, ali svih nas pješaka. Naravno, u najboljem interesu je i za osobe s invaliditetom i radnike koji rade ovdje, ali ipak previše se dopustilo prolasku, slobodnom prolasku vozila ovdje, tako da jednostavno, zato sam tu. Pa zato što sam u potpunosti za ovaj cilj da Marjan bude bez auta, znači da možemo normalno biciklirati, šetati, ne znam, voditi ljubimce ili bilo što. Svakako provodi vrijeme na Marjanu, a da se ne misli može li nam se šta desiti. U jednoj park šumi zapravo nije misto autima. Ok, postoje situacija u kojima je potrebno ljude prevesti, osobe sa invaliditetom, ljudi koji trebaju doći do plaže sa posebnim pristupom, sa ljudima, ono, za ljude koji imaju štake, koji ne mogu, jer Split i nema takvih plaža, iako mi mislimo da ima, baš i nema, pa je Marjan zbog toga specifičan. Ali ovakve gluposti tipa doći igrat nogomet pa ti triba auto da napraviš taj jedan kilometar, stvarno nema smisla. Ono, nema ni smisla, mislim, doći autom u park, ko da ideš autom u WC. Među prosvjednicima je bio i Ante Čikotić, splitski gradski vijećnik, koji ističe važnost Marjana za Split. Ponosan je, kaže, na građane Splita koji su se okupili u tako velikom broju za ovako dobru svrhu. Pa Marjan je jedan od simbola Splita. Nažalost, svi simboli u gradu su na izdisaju. Trebamo vratiti taj stari sjaj. Znači, Marjan i treba bio oazam mira. Mi smo već tri tematske sjednice o Marjanu napravili da zaštitimo ga, da park šuma, znači nema ni prometa, ni građevinskih područja. Tako da je logičan nastavak borbe i podržavamo, evo, i društvo Marjan i dnevnu dozu i društvo arhitekata i sve ove ljude dobre volje i ostale gradske vijećnike koji su došli podržati. Marjan nam je tema jedinstvena i trebamo svi imati oko toga zajednički stav. Nažalost, sad ga nemamo, ali nadam se, evo, da će buduća vlast, da ćemo napraviti da prva odluka bude ukidanje nepotrebnog prometa. Ono što može ostati je javni gradski prijevoz koji je ekološki i na taj način da ostane oaza mira za građane i posjetitelje. Za Marjan! Bez auta! Za Marjan! Bez auta! Za Marjan! Bez auta! Splićani su pokazali dobru volju i želju da Marjan bude i ostane rekreacijska zona. Sada je na gradskoj vlasti da odgovori njihovim zahtjevima. Iz Splita se selimo u Trogir gdje je održana još jedna velika open air manifestacija. Trogirska kula Kamerlengo ugostila je i ove godine pandemiji usprkos tradicionalni Moon Dance Festival elektronske glazbe pod otvorenim nebom. Sedmu godinu za redom DJ-evi iz cijele Hrvatske okupljaju se u Trogiru na jednom od najvećih domaćih festivala elektronske glazbe. Kula Kamerlengo i ove godine ugostila je domaće i strane ljubitelje tehna, ali nažalost u manjem broju nego inače. Znači, Moon Dance Festival ove godine idemo u limitiranom izdanju zbog svima nam znane ove situacije epidemiološke. Znači, smanjen nam je kapacitet za 70%. Vrlo brzo je bila popunjena dopuštena kvota od 450 ljudi, a festival se može pohvaliti strogim pridržavanjem epidemioloških mjera. Na ulasku je bio postavljen antivirusni otirač za noge i obavezna dezinfekcija za ruke, nakon čega se mjerila tjelesna temperatura i zapisivali se osobni podaci posjetitelja. Unutra će biti dovoljno prostora za sve posjetitelje da imaju distancu, a kao što je rekao Capak, kod nas nema stiskavaca, pa onda svak pleše za sebe, tako da ne bi trebalo biti problema. Ovogodišnji festival stavio je naglaske na domaće izvođače, a headline nastup je svjetski poznati berlinski DJ koji nije prvi put na ovim prostorima, DJ Handmade. Znači, večeras je u glavni gost Handmade, rezidentni DJ kluba Trezor iz Berlina, koji je već ovdje neko vrijeme na odmoru, tako da je super to ispalo, i domaća postava, pošto su mjere takve, znači, inzistirali smo na domaće i morali smo postaviti većinu domaće postave od Zagreba pa do Trogira, Splita, tako da vjerujem da će se ovaj put i domaći prikazati u malo boljem svjetlu nego inače, jer nisu imali te udarne termine kao inače. El Komando, mladi splitski DJ, bio je zadužen za zagrijavanje publike. A pošto vrtim sad za 15 minuta, planiram odvrtiti nekakav set koji će onako uvesti u večer i zapravo pripremiti teren za nadolazeće DJ-eve koji će puštati pred i malo više ljudi, zagrijati atmosferu, napraviti pravu festivalsku zabavu.
Hrvatska elektronska glazbena scena sve više i više raste. Kvalitetnih izvođača ima sve više, a partije i razni kolektiva mogu se pronaći svakoga vikenda. Pa odlično, mislim da podcijenjena možda od nas samih Hrvata, jer mi smo jako mali narod, 4 milijuna ljudi, to je ništa. I mislim da imamo taj kompleks malog naroda, pa se konstantno uspoređujemo sa zapravo najboljima izvana i samim time mi postajemo jako, jako, jako dobri. To je ko, ja sam skejto ko klinac, ovo što danas klinci rade jer gledaju nekakve videe, mi to nismo mogli sanjati. Tako da hrvatski DJ-i su jako dobri, hrvatski producenti su jako dobri. U natjecateljski nastrojenom glazbenom društvu bitno je razlikovati se od gomile i pronaći svoj zvuk. Ja DJ-am dosta dugo, mislim da ovo ljeto će biti oko 20 godina i ja nekako jako volim organsku, znači taj organski dio i house-a i Detroit tehna i sam radim takvu glazbu, tako da zapravo koliko sam skužio niko to na taj način baš ne vrti ko ja. Ima ljudi koji recimo vole organsku muzu, mislim da imam neki svoj vibe, neki svoj put koji nađem da povežem sve te nekakve žanrove i da to funkcionira. Pa mislim, bavim se sad već skoro 10 godina tim. Došao sam iz potpuno drugačiji, kao mulac sam slušao nekak ono punk, metal i takvu glazbu. Kad sam otkrio elektroniku, prvo mi se svidila drum and bass glazba, ali kroz neke godine djelovanja počeo sam istraživati i drugačije zvukove, ali dan danas u svojim setovima se trudim imati taj drum and bass prizvuk unutar techno house, bass sfere ili kako god to nazivali. Među publikom prednjačili su domaći ljubitelji elektronskog zvuka, no bilo je i inozemnih posjetitelja. Apsolutni sam fan elektronske glazbe, jedan od najdražih rezidenata kluba Kocke večeras tu svira, otvara, tako da smo mega uzbuđeni i jedva čekamo se rasplesat kao i po običaju kad smo izvan ovako vanrednih mjera. Mi ništa ne očekujemo, a spremni smo na sve. Što god budu puštali, bit ćemo sretni. Ja sam iz Nizozemske i jako sam velik fan elektronske glazbe. Očekujem neke lokalne DJ-eve i tehno glazbu. Tek smo prije nekoliko sati doznali za ovaj festival, a kako spavamo u Splitu, skočili smo na skuter i došli vidjeti što se događa. Da, definitivno sam fan. Očekujem jako dobar party večera. Zapravo ne znam što da očekujem jer me djevojka dovela ovdje, ali mislim da neću požaliti, jako sam uzbuđen. Iako je ovogodišnji festival bio znatno smanjen zbog epidemioloških mjera, Pero već priprema spektakl za iduću godinu. Ako i vi baš poput ovih kupača imate želju rashladiti se na bazenu u ove vruće ljetne dane, krenite put Velikog Grđevca. Očekuje vas tamo jedan od najmodernijih sportsko-rekreacijskih centara na području Bjelovarsko-bilogorske županije, koje već petu sezonu oduševljava posjetitelje. Trebali smo malo ranije još otvoriti, ali zbog mjera i svega toga nismo znali kako će izgledati. Otvorili smo na Tijelovo ove godine. Za sad sezona, evo, možemo reći neko mjesec i pol dana, da zadovoljavajuće. Malo vrijeme da nas bolje posluži, evo rekli su ovaj tjedan da će biti puno bolje. Očekujemo više posjetioca, ali ono, standard je za nas sezona. Radimo sve po preporukama i očekujemo goste i što dužu sezonu. Samo da možda gledateljima kažemo, ne moraju zapravo da kažemo previše brinuti. Postoje one mjere koje jesu, ima i određen broj posjetitelja koji može biti na bazenu. Tako je, znači na 100 kvadrata nama je dozvoljeno 15 ljudi gdje ulazi i kupališni dio i sve, tako da još nismo dosegli neke brojke koje bi možda bile zabrinjavajuće. Mjere svi već znamo kakve jesu, znači držanje socijalne distance i sve, konobari, osoblje i sve je pripremljeno, znači i na bazenima baš to što ste rekli, znači nije neki problem zato što držimo klor i voda je, znači nije prijenosnik, a i držimo klor u višim predjelima, tako da on uništava bakterije i sve i za sad nemamo problema. Kraj sezone se očekuje, vjerujem, kad se vrijeme pogorši. Pa da, neki običaj nama, znači druga polovica 9. mjeseca, sad zavisi isto vrijeme da
kada bude, ali do 15.9. sigurno radimo, a onda ako bude lijepo budemo produžili sezonu. Svakako što moramo spomenuti, tu nisu samo bazeni, tu su i igrališta, pa i razni događaji koji se organiziraju u sklopu. Znači... Tako je, da, znači evo, počeli smo i sa teniskom ligom, znači gdje dečki bilo tko hoće dođe se prijaviti, ima do kraja bazena smo rekli nekih 20.9. i to se odigravaju mečevi, svako veče od 7 do 9, kod nas se može doći pogledati dobar amaterski tenis. Imamo stand-up subotom na bazenima u Velikom Grđevcu gdje Romano, Marko Petar Orešković i ostala poznata ekipa u hrvatskoj stand-up sceni dolazi kod nas od muzike i tako. Probavamo na sve načine animirati ljude i skrenuti im pažnju sa sadašnje situacije koja vlada. Osim ovog centra, tu su i Kukavica i Lovra. Centar, imali tu kakvih aktivnosti? Za sad, što se tiče što smo imali posjetioca, znači jednodnevni izlet i organizirani škole, to je ove godine nismo ostvarili, ali da, iznajmljujemo prostore, znači ko treba za neke privatne fešte ili nešto, ali otvoreno je za slobodno doći, pogledati, prošetati se, slikat se, napraviti šta god i uživati malo u našim prostorima. Planovi možda za, iako govorim već i za iduću godinu, možda je rano govoriti, ali hoće li biti potrebno, ne znam, nekakve investicije ovdje ili se već sada vidi što bi trebalo možda novo napraviti, pa, proširenje? Evo, ove godine smo išli u investiciju, znači da proizvodimo klor sami iz tabletirane soli sustavom i to se pokazalo za sad dobro. Druge investicije što bi bili, radit ćemo malo na Lovrakovom centru, znači proširenje staze prijatelja prirode. Prošli smo na projektu gdje smo dobili 100.000 eura, znači upoznavanje flore i faune naše kraja, znači da upotpunimo priču sa djecom i sada radimo novi projekt, nastavak te staze kroz neku šetnicu koja bi bila 4 do 5 km biciklizam ili trčanje ili nešto kroz prirodu, tako da se upotpuni i zaokruži cijela priča. Iz godine u godinu velikogrđevački bazeni obaraju rekorde posjećenosti. Ove godine zbog svima znanih razloga rekord neće biti oboren, no ne zamarajmo se brojkama i statistikama. Ljeto je, sunce, vruće, idealna je to kombinacija za rasklađivanje u bazenu. Povodom obilježavanja 27. obljetnice vojno-redarstvene operacije Oluja, Narodni muzej Zadar organizirao je izložbu fotografija i dokumenata 112. brigade Hrvatske vojske. Narodni muzej Zadar svake godine obilježava sve datume važne za Republiku Hrvatsku, Zadarsku županiju, za hrvatske branitelje, za grad Zadar. Nalazimo se u Kneževoj palači i jako sam počašćena što smo domaćini ove izložbe, jer sami znamo da je Kneževa palača isto simbol stradanja u Domovinskom ratu. U prekrasnom ambijentu Kneževe palače svečanosti su, između ostalih, prisustvovali pukovnik Marko Čulina, gradonačelnik Branko Dukić i ravnatelj gimnazije Vladimira Nazora, te saborski zastupnik Rade Šimičević, koji su u pozdravnom govoru naglasili važnost 112. brigade. Rad su iznijeli hrabri momci, što kaže majka svih postrojbi, ja bih rekao i mama i čača. Svih postrojbi ovdje na prostoru grada Zadra je bila 112. brigada i neka kao takva evo, priča svoju priču kroz slike, kroz dokumentarni film. I želim da naša povijest ostane onako kako treba biti, velika. Želim izraziti jedno veliko toplo hvala svima onima koji su sudjelovali na bilo koji način u stvaranju Hrvatske države. Posebno hvala i slava onima koji su dali svoje živote za našu slobodu i za našu jedinu domovinu Hrvatsku. I sad kad uživamo u slobodi, što zapravo hrvatski branitelj želi? On samo želi da ga voli domovina na onaj način na koji je on volio domovinu i na onaj način na koji je on otišao u rat stvarati slobodnu nezavisnu državu Hrvatsku. Hvala. Uz fotografije i dokumente 112. brigade prikazan je video u trajanju od 48 minuta, koji se inače projicira u osnovnim školama kao dio hrvatske povijesti, a u cilju informiranja i educiranja mlađih generacija. Izložba kao izložba je trajni dokument u fotografiji,
u napisu u novinama koji su pratili u to vrijeme događanja u Domovinskom ratu. Važno je radi današnjih generacija, mladih ljudi koji tad nisu bili ni rođeni, danas imaju 30 godina i nositelji su ukupno praktično života u Hrvatskoj, već su možda profesori na našim učilištima ili su kirurzi u bolnicama ili rade druge odgovorne poslove, pa evo imamo i saborskih zastupnika koji su se rodili u vrijeme rata ili su neposredno rođeni nakon rata. Dakle, radi mladih generacija, ova izložba prvenstveno je posvećena evo našim poginulim pripadnicima, da ostane trajno sjećanje na njih, uz svaku njihovu fotografiju postoji godina rođenja i datum i godina stradavanja. Drugo, tu su fotografije u to vrijeme, dakle nema, danas možemo pričati na ovaj ili na onaj način, imati impresije pojedinačno različite, međutim, mi smo postavili izložbu fotografijom, dokumentom i pisanom riječi iz tog vremena, dakle, kad je bilo aktuelna obrana Zadra, obrana bilo kojeg sela u Zadarskom zaleđu, kad je izvođena akcija Masanica, Oluja i tako dalje. Dakle, to je autentično iz rata i zato je potrebno to čuvati za naraštaje koji dolaze. A evo, kako ste vidjeli, mi imamo i dokumentarni film o 112. brigadi, snimljen u trajanju od 48 minuta, koji je na svoj način također jedna povjesnica brigade. Napisali smo imenografiju do duše samo do međunarodnog priznanja Republike Hrvatske, dakle ono što se događalo i što je bilo najvažnije u 91. to je formirati vojsku, jer smo rat dočekali praktično bez vojske, i sačuvati što više prostora da bi preživjeli, da tako kažem, u našoj zoni odgovornosti i da bi u siječnju 92. bili međunarodno priznati, i od tog momenta već imamo snažnu, ustrojenu brigadu, nismo izgubili, da tako kažem, ni pedlja naše zemlje, nego smo krećali u akciju oslobađanja najprije Brda Križ u svibnju 92. godine, zatim akcija Masanica i kao kruna svega akcija Oluja. I u svim tim bitkama 112. brigada kao najstarija i najbrojnija postrojba Hrvatske vojske u našoj županiji svakako ima nemjerljiv doprinos, ne u obrani samo našeg prostora, nego i u stvaranju i obrani Republike Hrvatske, jer smo sudjelovali i u borbama u deblokadi grada Bihaća. Na tome pomogli smo i našim susjedima temeljem sporazuma našeg predsjednika i predsjednika Republike Bosne i Hercegovine. Fotografije koje su ovjekovječile posebne trenutke rata nastale su na samom bojištu, i to od strane samih vojnika, ali i službenih fotografa koji su na nekim dijelovima bojišta bili aktivni. Mi smo u brigadi vrlo rano uspostavili službu, to se tad zvala informativno-politička djelatnost, i u toj službi smo imali službenog fotografa i snimatelja. I mi smo bilježili to što je bilo najvažnije u tom vremenu, međutim, ratna događanja i, nažalost, stradavanja sela u našem zaleđu nije nikom bilo, da tako kažem, do slikanja u tom vremenu, ali evo, mi smo uspjeli prikupiti najprije od naših službenih fotografa i snimatelja, a onda kasnije i od pojedinaca koji su na terenu bilježili određena događanja, i sad smo to postavili na jedno mjesto. To je jedna izložba kao podsjetnik sve što se događalo u ratu, ali isto tako i naša težnja i želja da je još više proširimo, jer smo došli do još jednog fonda materijala, pisanih dokumenata i fotografija, tako da se nadam do godine obilježamo jubilarnu 30. obljetnicu, da će i ova izložba biti još bogatija i da će biti do godine također prezentirana našoj javnosti, a evo, kako nam godišnjica pada u vrijeme turističke sezone, onda i svim onim gostima grada Zadra koji žele pogledati i sjetiti se kroz što je Hrvatska prošla. Danas smo mi članica NATO-a, članica Europske unije, pa je teško i zamisliti da smo prije 30 godina bili u plamenu, u ruševinama i borili se za praktično svaki život i opstojnost na ovom prostoru. Ključna akcija Oluja oslobodila je preko 10.000 četvornih kilometara, što je više od 18% ukupne površine Hrvatske. Kada pukovnika Marka pitate na koji način su to uspjeli, s obzirom da na početku rata nisu imali niti adekvatnu opremu, odnosno naoružanje, on naglašava kako je za sve zaslužno srce, domoljublje i zajedništvo. Kamo sreće, ja sam više puta to izjavio, kad bi danas imali 30% onog zajedništva koje nas je krasilo 90. 91. i sve godine rata, kad smo bili spremni pomoći jedan drugom u nevolji, kad smo brinuli u samom Zadru o preko 25.000 prognanika koji su bili istjerani svojih sela, čije su kuće uništene, dakle trebalo ih je iskrbiti fizički, da tako kažem, gdje će spavati, gdje će jesti, ali i psihički hrabriti da će oni ponovo doći u svoje selo. I mi smo u svakom našem mjestu u početku imali vod, desetinu ili satniju kao nužnu obranu mjesta.
dok se nije formirala 112. brigada kao formacija, onda vam vojna formacija ide na onu težišnu zadaću koju zapovjedništvo procijeni da treba. Eto, to zajedništvo i ljubav prema domovini je nosila sve nas u svim tim teškim trenucima i mislim da je to najvažnije bilo za stvoriti domovinu. Nisu se ljudi prebrojavali ko je u kojoj stranci, kome je otac ili djed bio na kojoj strani, nego svi su u tom trenutku htjeli Hrvatsku, na čemu je inzistirao i prvi hrvatski predsjednik. Danas Hrvatsku imamo i mnogi s njom nisu zadovoljni. To je proces, znate, stvoriti državu, najprije je obraniti, osloboditi, a onda u 30 godina postati i biti prisutan u svim međunarodnim institucijama, to je u životu jednog čovjeka puno 30 godina. Međutim, u životu jedne države stvoriti demokraciju, naučiti ljude da se zakoni moraju poštovati, da se susjed mora poštovati bez obzira je li vam nanio zlo ili nije. Dakle, nije to lagan proces i to će, nažalost, potrajati još jedno vrijeme, ali evo, Hrvatska je danas samostalna, slobodna, mi smo na svojim granicama i nadam se svake godine sve uređenija i bogatija za sve one koji u njoj žive. Hvala što ste bili s nama, ljetni džir za danas gotov. Gledamo se i sutra.